bezuvjetnu ću ljubav, sunčevog sjaja, tajnovitog beskraja, tragom sunčeve svjetlosti i neizmjerne nježnosti. Povjeriti i darovati odsjaju mojih snova, skrivenih tragova, da obasaju hladno plavetnilo, skriveno u ponoru dva safira, beskrajno i nemjernog mora. Sunčevim sjajem neizmjerne ljubavi, gdje počivaju čudesni snovi, podirući sjaj, toplit će bezdan, duboki i mračni ocean. Kroz paučinu sjećanja, u zagrljaju prošlosti, posmatrala je uspomene, spletene od tankih niti snažnih emocija, koje nerijetko bude bol za gubitkom voljenih. Nepojmljiva nedostajanja, iskazana spletom emocija, kroz neopisivu bol i uzdahe čežnji, ukazuju na postojanje blizina koje nesvjesno podsjećaju na odsustva. Jedinstvene niti, beskrajne ljepote, preplitale su se srcem poput divnih osjećaja ljubavi i nepobjedivog ponosa. Niti strastvenih osjećaja ispreplitale su se činjeći paukovu mrežu tajni ženskog srca, u kojem su skriveni plemeniti osjećaj ljubavi, vječiti nemir i sludnje. Ispleli su paukovu mrežu zabluda. Prigrlila je utjelovljenu dušu nesigurnim rukama, koje su drhtale kao da grle po posljednji put. Snažno i bezuslovno, istovremeno pitajući se da li čovjek strahuje od rastanka ili neizvjesnosti ponovnog susreta. Slutnje i nemiri su postali dio njene tišine u kojima se gubila svaka smisa, obitavanje i postojanja. Osjećaj neizvjesnosti se prožimao kroz njeno tijelo, ispoljavajući očiti strah i uznemirenost. Nitima protkanim nježnošću odlikovala se neizmjerna snaga ženskih osjećanja. Zarobljena u paukovoj mreži zabude i strasti, bol je trgala jednu po jednu nit, oslobađajući ljubav svih ograničenja. U nedostatku riječi, nepojmljiva i bezgranična ljubav, istkana nježnim osjećanjima, biva oslobođena zabuda, tišinom prvog sumraka, zauvijek pitajući se da li više boli prividne blizine ili vječna odsustva.